Razmeniti iskustva, steći nova znanja i prijateljstva ciljevi su projekte u okviru kojeg učenici Rumske poljoprivredne škole putuju u Maribor na period od mjesec dana. Prva tri mjesta na konkursu bila su njihova. Mjesec dana ću na drugom jeziku učiti, raditi. Svakako ću sa nekim drugim ljudima, da kažem, živjeti mjesec dana. Tako da mislim da ima stvarno puno benefita i da će mi svakako pomoći u daljem školovanju i daljem životu. Malo sam uzbuđen, nadam se da ću vidjeti nešto novo i da pokupim možda neki fazon, pa ako može, ako je dobar, da se iskoristi kod nas. Mnogo mi znači što ću steći neke nove veštine, provežbat ću malo engleski jezik, upoznaću drugu kulturu. U okviru priprema za put održan je sastanak sa roditeljima kako bi se oni informisali o svim pojedinostima. S jedne strane se baš zaista ponosna što i ona zajedno sa ostalom decom uopšte primljena i deo takvog jednog velikog projekta, a sa druge strane naravno da se da imam nekakvu dozu nesigurnosti, bojazni kako će tamo biti. Zajedno sa učenicima iz Rume ići će još 7 drugara iz Srbije, a boravak je osmišljen različitim sadržajima koji su njima bliski. Praviće svoje stručne kompetencije, jezičke kompetencije, upoznaće, da kažem, nove ljude, steći će neka nova znanja vezano za struku koja će kasnije moći da iskoriste prilikom zaposlenja ili pri upisu na fakultet. Ne samo u Sloveniji, učenici poljoprivredne škole u Rumi, zahvaljujući postignutim rezultatima, otputovali su i u Italiju i Petnicu. Tako da će im ova znanja dobro doći i da će to implementirati sve u našu školu, odnosno u našu državu i da će biti društveno korisni i da će sva ta saznanja koja donesu nesebično preneti i na ostale. Put Maribora učenici poljoprivredne škole u Rumi kreću u nedjelju 20. juna.